Dobrodošli natrag u naš studio. Svjetski mediji raspisali su se kako od 1. rujna vrijede nova pravila za ručnu prtljagu i tekućine na svim letovima unutar Europske unije. Međutim, nova pravila uvode se od nedjelje samo za tekućine. Kad je riječ o prtljagi, Europski parlament je predložio uvođenje jednakih standarda za lakša putovanja, a odluka se još čeka. Veliki, mali, šareni, prtljage različitih težina i dimenzija spremne za let, pripremljeni i putnici. Sve je spremno, evo, sad imam, evo, ovdje punjače, sve to tu, tako da, ovaj, da mogu proći. Avioprijevoznici imaju različita pravila i naplate. I za veću prtljagu koja se predaje, ali i za onu ručnu koja se nosi sa sobom u avion. Za avion je pa 8 kg. It's a little difficult to figure out what the rules are, but usually you have to read it on the internet where you book your plane ticket, but usually the carry-on I have is the small one if I'm traveling for a longer time and then the one I'm checking in. To me it's all fine, you know, I don't mind. I'd like to take more with me, but sometimes you can't. Za svoj let do Londona, Leda je proučila pravila. Mislim da je bitno proučiti na internetu specifikacije za svaku posebnu kompaniju i onda je, mislim, jednostavno nakon toga. Treba olakšati ljudima da i lakše putuju, ljudi putuju, imaju svoj posao, imaju svoj biznis i sad da opterećiva s nekakvim glupostima. Za lakši i jednostavniji let, Europski parlament predlaže da se uvede isti standard za sve. Vjerojatno bi pomoglo da postoje nekakvi zajednički standardi kada je riječ i o prijenosu prtljage. Na letovima do EU parlamenta nakupio je iskustva i kilometara. Moje iskustva su prije svega pozitivna, ali u nekoliko slučajeva sam osjetio potrebu da se dopisujem sa avionskim kompanijama. Rijetko sam tražio odštetu i mislim da nisam bio razočaran njihovim odgovorom. Odzvonilo je različitim kriterijima i mjerama dopuštenog unosa tekućine. Ujednačava se pravilo za sve aerodrome vezano za unos tekućine u avione. U buduće će svi moći unijeti samo do 100 ml tekućine. To pravilo primjenjivat će se od 1. rujna. Za sigurnost je dobro, ne, da se kontrolira sve, ne? Ampak ja sam ovu vodu spijem prije nego grem no. It's easier if you can do it with, but I don't understand why you can't. Zato što ljudi svašta nose. Može se otvoriti recimo parfema i staviti nešto unutra, na primjer, onda to trebalo bi to malo bolje biti, pogotovo zato što imamo u svijetu razne stvari. Pravima putnika Europska unija posvetit će se u idućim mjesecima.